Daleko od gungula i napetosti sjeverno od potoka Kustošaka nogometa su se igrali Jarun i druga momčad Osijeka, rasterećeni i svjesni vlastite sudbine. U tom kontekstu domaćin je pokazao više i upisao 11. pobjedu ove sezone za potvrdu četvrtog mjesta. Jarunezi kreću ofenzivno i prijete nakon kornera u 5. minuti. Drugu vratnicu zatvara Tim Karamatić. Isto radi i Abubakar Diarasuba Bamba, međutim nije učinio Arijana Ačkara asistentom u 10. minuti. U 22. minuti plemeniti veznjak Jaruna dolazi u završnicu i na asistenciju Raula Floruca zakucava loptu u mrežu za 1-0. Ačkarov četvrti ovo sezonski pogodak. 10 minuta nakon gosti ostavljaju jednostavno previše prostora za Floruca. On svojom ljevicom uspjeva pronaći bliži kut. Odmah uz igralište i kutni lampion pa je mogao počastiti jednom rundom i vratara Franka Kolića. Osijek je pokušao prepoloviti prednost domaćina, međutim udarac Jean-Pierre Latorea brani Gundel Takač Benz. U nastavku gledamo sličan akcijski film i to ponajviše u 16. Osijeka. U 52. minuti na stražnja vrata ulazi bek Jaruna Domagoj Marušić, a Kolić pokazuje kvalitetu. Letimo u 75. minutu utakmice. Jarun je kombinacijom Mađić Kelava potvrdio pobjedu i postavio konačnih Jarun Osijek 2-3-0. Prije svega čestitke momčadi Jaruna na pobjedi. Kad je tako visoka razlika, onda je sigurno zaslužena pobjeda. Ne bi se složio da nismo imali prilike. Imali smo udarac glavom, propolen udarac koji je vratar, onaj koji je skrenuta lopta. Didierov šut je jedva vratar uspio braniti. Drugo poluvrijeme smo isto imali udarac glavom, tako da imali smo jedno 4-5 dobrih situacija. Golove smo dobili, prvi i treći gol iz našeg posjeda, kontroliranog posjeda gdje smo pogriješili u pasu, nismo dobro iskontrolirali tu tranziciju. Drugi gol poslije našeg kornera, također tranzicija, tako da rezultat je takav kakav je i čestitke kažem još jednom momčadi Jaruna. Možda smo bili podcijenjeni u startu, normalno niko se ne očekuje od ovoga novaka u ligi, prvi put u povijesnoj ovoga sezoni za Jarun u drugoj ligi i bili smo dobri, bili smo konstantni, mislim da nije bilo nekih crnih rupa u cijeloj sezoni i zato smo i tu gdje smo. Mislim da igračima pohvale, bilo je dosta igrača tu iz Lokomotive koje znam od juniora koje sam vodio, 7-8 ih je tu, tako da ih znam dosta dobro. Uz ove domaće pohvalio bih kapetana Jugovića, Ispudića i Karamatića, bilo je tu stvarno igrača koji su nas nosili cijelu sezonu i jedino tako možemo napraviti nešto.